U optužnici protiv Bosnića također je navedeno da je javno na skupovima na kojima je okupljao pripadnike salafijske zajednice, kao i putem društvene mreže YouTube, održavao i objavljivao govore i upućivao javne poruke radi podsticanja pripadnika salafijske zajednice da postanu pripadnici organizovane terorističke grupe Islamska država. Bosniću će biti produžen pritvor za narednih 9 mjeseci, odnosno do 15. augusta 2016. godine ili do upućivanja na izdržavanje zatvorske kazne. Iz tužilaštva BiH su istakli da su zadovoljni presudom, ali da će tražiti veću kaznu u drugostepenom postupku. Tužiteljstvo Bosne i Hercegovine u akciji Damask provelo je doista visoko operativnu istragu uz sudjelovanje većeg broja policijskih i sigurnosnih agencija iz Bosne i Hercegovine i iz partnerskih zemalja. Pozivanjem svjedoka i prilaganjem dokaza uspjeli smo dokazati krivnju ovog optuženog za izuzetno teško kazneno djelo vrbovanja na terorističke aktivnosti i pozivanja na sudjelovanje u terorističkim aktivnostima. Prema riječima portparola tužilaštva Bosne i Hercegovine Borisa Grubešića, tužilaštvo BiH je zaista provelo temeljnu istragu na osnovu koje su potvrđene optužbe protiv Huseina Bosnića. Predmet Damask aktivan je i dalje. Tužiteljstvo Bosne i Hercegovine vodi predmeti protiv drugih osoba kako bi se spriječili odlasci BiH državljana na strana ratišta u Siriju i ukoliko se takvi odlasci dese da se te osobe sankcioniraju, i to je i doprinos Bosne i Hercegovine u globalnoj borbi protiv terorizma i terorističkih aktivnosti, i takve aktivnosti istrage svakako ćemo nastaviti u narednom periodu. Odbrana je najavila žalbu. Bosnićevi advokati su naveli da se u ovom slučaju radi o politički montiranom procesu. Bosnićev advokat Adel Lozo tražio je puštanje na slobodu, odnosno oslobađanje svake sumnje njegovog branjenika. Pozvao se na zakon o slobodi vjere i pravnom položaju crkava i vjerskih zajednica u Bosni i Hercegovini. Ali evo sada definitivno imamo umjesto vjerskih autoriteta sudije koji znaju kako treba tumačiti sveta pisma, kako se sveta pisma tumači, i to jeste zato politički proces, i to će vjerovatno šira javnost razumjeti, oni koji budu slušali, odnosno koji budu imali priliku da se upoznaju sa sadržajem dispozitiva presude. Bosnić je uhapšen u policijskoj akciji kodnog naziva Damask, a na ročištu pred sudijom za prethodno saslušanje 26. januara ove godine izjasnio se da nije kriv po optužbama za koje se tereti. Bosnić je u pritvoru više od godinu dana i to vrijeme će mu biti uračunato u izdržavanje zatvorske kazne.